Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi pričati biti će koji su simptomi anemije kojoj je uzrok nedostatak željeza u vašoj krvi. Jer veliki broj osoba pati od ove vrste problematike i kada se govori o samim anemijama, njih ima više vrsta, međutim jedna od najčešćih zapravo anemija je ova upravo sa nedostatkom željeza. I kao što sami naziv govori, anemija sa nedostatkom željeza je upravo dakle posljedica nedostatka željeza dakle u vašoj krvi i bez dovoljno željeza, dakle u samoj krvi, vaše tijelo je u puno većem problemu proizvoditi nešto što se nazivaju dovoljno tvari za crvena krvna zrnca koji omogućuju nešto što se naziva prijenos kisika, odnosno hemoglobin u vašem tijelu i našem organizmu. I kao posljedica svega toga, dakle osobe koje počinju razvijati ovu samu problematiku, oni najčešće sa vremenom će imati postupno pogoršavanje simptoma, dok se jednom ne dogodi situacija da ti simptomi budu ekstremno jaki, pa da onda počinju potražiti nekakvu stručnu medicinsku pomoć. I za pravilno utvrđivanje, naravno samoga željeza ili nivoa željeza u vašoj krvi, morate napraviti krvne pretrage, laboratorijske dakle, nalaze odraditi i onda ćete biti sigurni da li je u pitanju sama ova problematika. I vi ako imate anemiju sa nedostatkom naravno željeza, imat ćete sljedeće simptome. Ono što možemo reći, imat ćete ekstreman umor, bit ćete jako slabi, veliki broj osoba, dakle rekli smo umor i ekstremni umor i slabost je jedan od najkarakterističnijih simptoma ove vrste anemije. Ono što će se puno puta kod ovih osoba događati, jednostavno vaša koža će biti prilično ili jako bljeda, određeni broj osoba može razviti simptome kao što su bol u prsima, kao što je ubrzani rad srca ili možda čak otežano disanje. Puno puta osobe imaju hladne ruke, hladne noge, određene vrste upale i bolova čak će osjećati u jeziku, krhki nokti su jedno od karakterističnih simptoma, dakle same ove vrste anemije, neobična želja, evo to je jako interesantno za reći, za nekim hranjivim tvarima poput leda, škroba i sličnih je karakteristično naravno za ovu vrstu anemije, a loš apetit se može čak ponekad pripisati ovoj vrsti problematike. I ukoliko imate nekakve ove slične simptome, rekli smo, i ako želite zapravo provjeriti da li imate niski razinu upravo samoga željeza u krvi, napravite laboratorijske pretrage, tada ćete jednostavno znati da li je ovaj problem i onda ćete ga pokušati adekvatno naravno liječiti. A svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ako vam se sviđaju moji video zapisi koje ja radim u Aura Centru, ovdje dole ispod video zapisa kliknite na ikonicu palac gore, pretplatite se na naš kanal i do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. I prije nego što odete, svi moji dragi gledatelji, ukoliko trenutačno imate bilo koju bolest koja se tiče zglobova, možda imate nekakvu vrstu ozljede, tetiva, ligamenata, možda i mišića, i želite zapravo stručno, medicinski izliječiti vašu vrstu oboljenja ili bolesti sa najmodernijim svjetskim metodama, ja ovdje u Aura Centru, osobno preko 22 godine, svake godine zapravo liječim tisuće i tisuće pacijenata iz Hrvatske, iz 15 zemalja svijeta. I ukoliko upravo želite izliječiti vašu tegobu, kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu, da posjetite našu internetsku stranicu i saznajte puno više o ordinaciji i na kraju krajeva nazovite centar, dogovorite termin i dođite kod mene u ordinaciju gdje ću se ja potruditi izliječiti vaša oboljenja.